Jel radi? Bila sam najuspješnija sportašica i prošle godine isto sa Veronikom Vilk sam isto bila najuspješnija sportašica s grada Slatine i imam ja još doma tih plaketa dosta puno. Bila sam svjetska prvakinja u taekwondou i svjetska prvakinja u kickboksu i to je jako velika stvar. Sport je zapravo jedan jako veliki dio mog života. Evo sad za ovakva velika natjecanja treniram 3 puta na dan, a ovak inače imam po 5 treninga tjedno. I to nekako kad dođem na trening opustim se, ne mislim o školi, o problemima, na primjer s prijateljima, ako se nešto posvađam, baš me onako ko da sam tu sam svoja, to sam jednostavno volim ovo jako. Možda razmišljam o tome da budem sportski psiholog, zato što je i ovaj sport dosta utjecao na mene i vidjela sam puno ljudi koji imaju jako velike treme i kad prije borbe ne mogu jednostavno funkcionirati i to me potaklo da možda s razgovorom svojim s njima pomognem da se opuste više i da nemaju toliki stres prije borbe. Sa 3 mjeseca sam došla u dvoranu prvi put i predivno. Ne želim nikad prestati.